ne citiraju zbog gluposti. Bingo u Mostaru digao se iz pepela. 5 mjeseci nakon požara tržni centar izgrađen je iz temelja. 100 uposlenih koji su u međuvremenu bili raspoređeni u druge bingo centre vratilo se na svoje radna mjesta. Objekt bingo centra u Mostaru nestao je u velikom požaru u aprilu ove godine. 5 mjeseci kasnije izgrađen je novi, veći, ljepši i funkcionalniji na prostoru od 12.000 kvadrata. Mi smo neke standarde izgradnje naših centara postavili sa Bingo City centrom i evo, ostajemo dosljedni tim trendovima i tako nam je ovaj mostarski bingo u potpunosti drugačiji nego što je ranije bio. Ovo predstavlja jednu veliku nadu kako nama ovdje u Mostaru, tako i šire u regiji u cijeloj Hercegovini. Još jedan put, ponosni smo na sve ovo što je urađeno. Bingo je vratio nadu i radnicima koji su ponovo na svojim radnim mjestima. Drago mi je što sam se vratila ponovo u naš bingo, što je otvoren i što nisam ostala bez posla, znači bila sam non stop u radnom odnosu. Na početku smo opet nekom novom, svi smo tu. Bingo za Mostar ima poseban značaj jer pored široke lepeze BH proizvoda svih vrsta, u svojim objektima u gradu srcu Hercegovine zapošljava 200 radnika. To je poseban značaj što se tiče gospodarskog razvitka grada Mostara, obzirom i što se tiče znači, osiguranje egzistencije kako uposlenika, tako i članova njihove obitelji. Više od 50 domaćih kompanija je radilo na izgradnji ovog centra, zaista vrijedno i skoro 7000 radnika je radilo ovdje i evo završili smo ga u rekordnom vremenu, dakle svega 5 mjeseci od momenta kako je izgorio. Koristim priliku da se zahvalim gospodinu Žambiću, njegovoj porodici, menadžmentu i zaposlenicima Binga na višegodišnjoj izuzetno korektnoj saradnji, da im poželim uspjeh u budućem poslovanju i naravno još puno ovakvih objekata. Obnovljeni Bingo u Mostaru najmoderniji je centar domaćeg trgovačkog lanca u Hercegovini, ali i šire. Pa i radi cijena i volim Bingo. I naše Bingo. Bingo je dobro, nama je ovdje stvarno pravo, na pravom mjestu. Užalostila sam kad je izgorio, a sad se radujem kad se otvorio. Bingo centar u novom ruhu donosi i niz noviteta, kao što je retail park, ali i druge prateće sadržaje kakvi krase većinu od 200 prodajnih objekata širom naše zemlje.